Nakon što je krajem veljače Medulinsko općinsko vijeće donijelo odluku o davanju koncesije za obavljanje dimnjačarskih poslova na području općine Medulin trgovačkom društvu Dimnjak iz Osijeka, sada je i formalno potpisan ugovor između dviju strana. Ugovor je potpisan na određeno vrijeme od 10 godina te je utvrđeno da je koncesionar dužan plaćati općini Medulin godišnju naknadu za koncesiju u visini od 5.000 kuna i iznos od 3% ukupnog prihoda ostvarenog od obavljanja dimnjačarskih poslova tijekom jedne godine. Pročelnik za komunalnu izgradnju i održavanje Goran Peruško izrazio zadovoljstvo potpisivanjem ugovora, istaknuši kako mještani općine Medulin ovime dobivaju sigurnu i kvalitetnu uslugu. Svjedoci smo svakodnevnih problema i nezgoda koje se događaju i biti će vrlo bitno da i ljudi i naši stanovnici budu svjesni toga da je bitno tijekom sezone loženja, odnosno prije sezone grijanja, svake godine obaviti čišćenje, redovno čišćenje dimnjaka koje će nam garantirati onda, kažem, miran san i sigurnu upotrebu. Usluga se odnosi na provjeru ispravnosti i funkcioniranje dimnjaka i uređaja za loženje, uređaja ili otvora za opskrbu zraka, za izgaranje i odvod dimnih plinova. Gdje onda nakon izvršene kontrole i čišćenja utvrđujemo da li je stanje dimnjaka i ložišta da li su oni kompatibilni, da li će oni u daljem nastavku rada nekoga ugroziti ili ne, da li postoje određene neki nedostaci. Ukoliko postoje ti nedostaci, onda se ostavlja naravno i nakon kontrole obavezno se ostavlja jedno mišljenje, jedan dimnjačarski stručni nalaz gdje se upozorava vlasnik ako postoje nedostaci, ako ne, onda dalje, znači jedan put godišnje je ta usluga i nakon jedan put godišnje se to vrši po potrebi. Naravno možemo i češće dolaziti, odnosno dolazimo i češće na adrese. Suradnja općine Medulin i osječke tvrtke i do sad je postojala, budući su njihovi dimnjačari izlazili na hitne pozive i intervencije. Treba istaknuti da će se navedenim ugovorom i cijena usluge smanjiti. Negdje otprilike skoro između 15 i 20% će biti niže cijene u odnosu na ono kada smo imali takav jedan sporazum gdje smo dolazili sporadično, gdje smo mi zbog tih dodatnih troškova, ali danas je to, znači što je, mi smo tržišna djelatnost, mi nismo na nekoj naknadi da dobijamo neke paušale, nego jednostavno tržišno, a onda kada radite tržišno, onda morate imati prihode, rashode i morate imati nekakvu dobit, a da bi se to onda iskombiniralo, onda to mora biti dobro i organizacijski posloženo. Ugovor stupa na snagu 1. kolovoza, a nove niže cijene primjenjivat će se već sada, najavio je direktor osječke tvrtke. Više o ovoj i drugim aktualnim temama u općini Medulin donosimo u sutrašnjem izdanju Medulinske kronike u 20 sati i 30 minuta.